Ja ću vam pokušati prikazati kako će se oblikovati i kako se oblikuju teme u, naravno vezano uz obrazovanje i istraživanje u drugom desetljeću u europskom prostoru. A onda jasno pokušat ćemo samo kratko zamisliti kako se u svemu tome mi moramo naći i kako se u svemu tome mi moramo prilagoditi. Dakle, neću vam govoriti niti o Bolonji, neću vam govoriti niti o transformaciji sveučilišta, niti o kurikulumu, niti o nacionalnom kvalifikacijskom okviru, iako je to posao koji nas čeka, koji smo započeli i koji će nas u suštini opterećivati cijelo desetljeće, ali ćemo se morati baviti i sa ovim. A ono što ću vam prikazati u stvari kako se oblikuju europske politike, naravno vezano za ovaj naš posao o kojem mi govorimo i kako će se oblikovati u ovom sljedećem desetljeću u stvari u kojeg smo ušli. Naime, financijska perspektiva Europske unije za sljedeće razdoblje se tek kreira. Još ne znamo kako će do kraja izgledati, ali ono što se počelo formirati mislim da daje vrlo jasnu poruku, a u suštini ta poruka je o Europa pokušava svoj razvoj temeljiti na obrazovanju i istraživanju. Što mi naravno na sveučilištima jako puno pozdravljamo i nadamo se da će isto tako biti prva tema u našoj predizbornoj političkoj kampanji koja nam kreće. Dakle, ja kad budem koristio pojam politika, onda ja ne mislim na političke stranke i na ono što mi svakodnevno možemo iščitavati kroz naše medije. Ja obično mislim i uvijek ću spominjati termin politika u kontekstu onoga što zapadnjaci zovu policy. Nažalost, mi imamo jednu te istu riječ za dvije potpuno različite stvari. Dakle, kad vam ja budem govorio o politikama, onda ću vam stvari govoriti o policy, a ne o političkom procesu, političkim strankama i politici i dnevnoj politici priuštiti. Naravno, mi možemo gledati našu sliku i našu malu zajednicu kroz naša mala povećala koja vrlo često koristimo, ali mislim da je svima jasno da ne treba uopće imati iluziju da mi možemo se drukčije pozicionirati iznad ili izvan ovih krivulja ili izvan ovih projekcija koje se događaju u našem okruženju. Naravno, s obzirom na našu veličinu. Dakle, s obzirom na te činjenice, europske politike su probale shvatiti što je to bitno, što bi trebalo napraviti i u toj strategiji su definirale pet ciljeva. Pet ključnih ciljeva koje bi Europa trebala postići do 2020. Ja neću prolaziti kroz svih, ali vidite, dva narančasta su cilja, a to je obrazovanje, to je istraživanje, to su inovacije. I ako još dodamo zelenu Europu, odnosno samoodrživost, obnovljivi izvori energije i politika samoodrživosti, onda vidimo da je to jedino na što se u biti Europa fokusira u sljedećem razdoblju. Jasno, one teme iz prošlog desetljeća nisu zaboravljene, ali one jednostavno nisu prioritet, nisu u fokusu, a to podrazumijeva da sve one teme treba uklopiti u nove politike koje se u biti temelje na tome. Dakle, kako povećati obrazovanost i kako povećati inovacijski kapacitet Europe. Dakle, ključ za uspjeh europske strategije, obrazovanje i istraživanje pored zelene Europe, ajmo tako skraćeno reći. Jasno da je to da mi koji se bavimo tim procesom i koji to tumačimo moramo pozdraviti i pozdravljamo, ali naravno to u biti stavlja pred nas iznimnu odgovornost jer taj posao u suštini mi moramo odraditi. Dakle, ljudi koji rade u istraživanju i koji rade u obrazovanju. Dakle, ovo je užasno zahtjevan indikator i vidite kakva je situacija po pojedinim europskim državama. Dakle, postoji grupa europskih država s lijeve strane koja je već ispunila odavno taj indikator i postoji velika grupa europskih država koja je bitno kasni, posebice Češka, Slovačka i Italija i tako dalje. Oni su fokusirali ovaj put taj indikator na populaciju od 30 do 34. Dakle, to su oni koji u biti se očekuje da će završiti visoko obrazovanje i mi se smještamo negdje ovdje. Dakle, prema izračunima koje smo mi prijavili Eurostatu, to je otprilike 23% 30 do 34 godišnjaka je završilo visoko obrazovanje. Dakle, to je bitno zaostajanje u odnosu na
40% i jasno što se, ako želite postići taj cilj, to je užasno zahtjevno u smislu investiranja u visoko obrazovanje ili naravno pitanje kvalitete visokog obrazovanja. Dakle, moguće je postići taj cilj da se poveća broj ljudi koji završe visoko obrazovanje, ali upitna je onda kvaliteta takvog obrazovanja. Dakle, to je drugi ključni indikator i on će biti velika glavobolja za mnoge europske države, pa tako i za nas, a posebice jasno rektore sveučilišta. Naravno, prvi prigovor koji će se pojaviti, koji se odmah pojavio, pa to su samo kvantitativni indikatori, šta će vam toliko ljudi, pa Njemci imaju puno manje, a opet su uspješna ekonomija. Dakle, jasno. Mi to zovemo diplomska i B je bachelor i preddiplomska razina. Dakle, sveučilišta se polako profiliraju prema onome šta mogu ponuditi. Dakle, s obzirom na kapacitete i ljude koje imaju. I otprilike moja procjena da će Europa otprilike ovako izgledati 2020. Dakle, što je plavije, to je više D, a što je naravno svjetlije, to je više B. Dakle, postojaće područja u Europi gdje će biti jako teško raditi D ili će D biti minorno, isto kao i M. Dakle, jednostavno taj se proces počeo već događati. Mi o njemu puno ne govorimo, ali on je činjenica i moramo biti svjesni. Ja se nadam da mi nećemo ostati svjetlo plavi, nego da ćemo nešto poduzeti između ostalog kroz bolje korištenje ESF-a, dakle European Social Funda, da promijenimo ovu strukturu ili da barem održimo da dio naših sveučilišta ili dio naših aktivnosti bude jasno idejna. Šta Hrvatskoj treba? Naravno, treba industrija sa dodanom vrijednosti, treba nam suočavanje sa istinom. Pa evo primjer, šta kažu eksperti, dakle, inovatori, imitatori interpretacije jednog znanstvenog istraživanja, koliki je naš inovacijski potencijal. Ova je struktura inovatora, ja mislim da sam to već jednom pokazivao, dakle, u svakoj zajednici imate maksimalno 2,5-3% inovatora, otprilike 10-15% ranih usvojitelja, onda ide rana većina koja se priključuje tim procesima. I to je tako, jasno, ovisno o obrazovnoj razini. Kad govorimo o inovatorima među doktorima znanosti, onda opet ćete tamo imati 2-3% inovatora, nisu svi inovatori na toj razini isti. Dakle, kad pogledamo šta je problem, kad to pretvorimo u brojke, vidjet ćete da mi jednostavno imamo premalo takvih ljudi. Dakle, ono što je bitno, užasno je povezati inovatore, imitatore, one ljudi koji se mogu priključiti na procese i domisliti kako to uopće odraditi. To bi mi preveli u naš jednostavan svakodnevni jezik, svako radi svoje, nitko ne komunicira, svi se međusobno svađaju i naravno svi imaju krivu sliku o sebi, to je ova slika našeg društva. Rezultat je vrlo niski inovacijski potencijal, pa nemamo ni proizvode, ali nemamo ni kvalitetniji politički proces, nemamo ni kvalitetniju državnu upravu. Naravno, da bi imali inovacijski potencijal, problem je samo simulirati našu sliku od 2000. do 2025. Dakle, tad smo imali ovu strukturu, ja mislim svi ovo znaju na pamet, 30% ljudi sa manje od srednje škole, dakle, užasno veliki teret, opterećenje, vrlo mali broj ljudi sa doktoratom i magisterijom, dakle, oni koji su osposobljeni za inovacije, ajmo reći, na najvišoj razini. Dakle, kad bi se procesi odvijali onako koji su europski ciljevi, da hoćemo do 2025. dostići 40% i da hoćemo dostići 2% doktoranata, vrlo lako se to može pretvoriti u brojke i možete vidjeti koliko proizvodite ili stvarate takvih ljudi i može se pratiti iz godine u godinu kako napredujemo. Dakle, ono što već vidimo da naš obrazovni sustav, visoko obrazovni sustav, ne stvara dovoljan broj ljudi i mi 2025. uz ovakvu produkciju nećemo moći dostići tih 40% koji je i europski indikator. Bolje od onog što mi proizvodimo i što možemo proizvesti. Naravno, moramo promijeniti naše i navike. Jasno, ovo je jedna od tipičnih stavova koji vrijede na ovom našem području, našem podneblju. Znači, svi misle da je potrebno mijenjati svijet, ali naravno, pritom niko ne misli da od njega treba početi, da treba mijenjati sebe. Naravno, očekivanja su užasno velika zato što su to užasno komplicirani i veliki projekti i ako se sabiju u kratko vrijeme, vrlo velika šansa da neće biti resursa i da neće uspjeti.
Evo, mi još uvijek postavljamo pitanje da li jedan, vjerojatno jedan najboljih projekata u Hrvatskoj koji je ikad odrađen, to je državna matura, da li nam to treba ili ne treba, i onda propitujemo i stvari vraćamo na početak. Dakle, ko će to odraditi i pitanje možemo li mi to, to je ono što svaki dan si postavljamo, svako jutro na kavi kada smo nezadovoljni, kad pročitamo novine, kad me to pitaju, ja uvijek kažem, a tko će drugi to odraditi? Dakle, kad govorimo o svemu ovome, to se isto odnosi i na vas, a tko će to drugi odraditi nego vi, ima nas koliko nas ima, moramo se truditi, mijenjati, obrazovati i pokušati shvatiti što se događa i shvatiti da svi guramo u istom cilju, i zbog toga moramo jako puno surađivati, jer je suradnja, odnosno timski rad, preduvjet za bilo kakvo natjecanje, a moja procjena je da je kod nas jako veliki problem. I ono što nikad ne smijemo zaboraviti, da smo stvarno u 21. stoljeću, i to više ne u prvom desetljeću, da smo projekti iz prvog desetljeća već iza.